Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda. Fonem š u crnogorskom jeziku dvojakog je porijekla. U prvom slučaju nastao je jotacijom, kao na primjer u riječima šever, šekira, šetiti se, šekirati se, šeme. Tada se mogu sasvim ravnopravno upotrebljavati dubleti sjever, sjekira, sjetiti se, sjekirati se, sjeme. Riječi koje sadrže fonem š, koji nije nastao jotacijom, nemaju dubletne forme. Takve su, na primjer, Daško, Maša, Šota. Takvi su i toponimi Šedivrana, Šenički do, Šerogoška glavica. U primjeru građenja zbirne imenice pomoću sufiksa je, kao i u imenici klas, klaše, situacija je nešto drugačija. Naime, suglasnik s, koji se dosljedno jotovao u š na cijelom crnogorskom jezičkom prostoru pod uticajem doskorašnje standardno jezičke norme, zamijenjen je regresivnim oblikom sa sj. Pošto su takvi oblici u savremenom crnogorskom jeziku opšte prisutni, prihvaćeni su kao normativni, kao na primjer klasje. Isto je sa građenjem pridjeva pomoću sufiksa ji, na primjer pas, paši. U crnogorskom jeziku ustaljen je regresivni oblik pasi i zato ima normativni status. Važno je ponoviti, upotreba crnogorskog slova š nije obavezna, ali fakat je da postoji u našem jeziku i to zasluženo i čini ga drugačijim od ostalih štokavskih standardnih jezika. Crnogorski bez predrasuda. Čim počne šever, najmilije mi je doma da sjedim. Dođu mi prijatelji pa napravimo pravi šednik. Dođe Maša i priča o gušenicama i drvosječama. Dođe Šata sa svojim ševernjacima i ona šerepica od šake. Sjedimo na dvosjedima dok se od sjeđenja i čakulanja ne umorimo. I niko nije sjetan. Besjedimo o čemu god nam je milo. O onome što nam nije milo, mislit ćemo sutra. Crnogorski bez predrasuda. Crnogorski jezik je privilegija crnogorskog pisca, kaže književnik Mladen Lompar. Za budućnost crnogorskog jezika ne brine. Ako je trajna želja za sopstvenim jezikom preživjela gotovo vjekovno gušenje, sve će je više ljudi poštovati, smatra Lompar. Crnogorski jezik je danas privilegija crnogorskog pisca. On može da piše govorom svojih predaka, neusiljenom varijantom svoje svakodnevice. U tom smislu napadi na biće crnogorskog jezika uz kamufliranje vapajima za spas nekog drugog jezika i slično doživljavam kao nešto očekivano i bez obzira na njihovu orkestraciju, ozbiljnost i odlučnost s kojom se vodila standardizacija i postupak njegove političke legitimnosti, daje mi za pravo da se nadam da će se, barem s te strane, nastaviti razvoj njegovog nasilnog gušenja. Svakim danom će biti sve više pristalica. I kod pisaca i kod govornika osjećam sve komotnije izgovaranje zapletanih riječi lijepog crnogorskog kazivanja. Zato ne treba brinuti o njegovoj budućnosti. Tim prije što nema agresije ni pritiska, što je data puna sloboda svim oblicima jezičkog sporazumijevanja u Crnoj Gori. Ako je trajna želja za svojim jezikom preživjela gotovo vjekovno gušenje, treba je danas, kada se zalažemo za emancipaciju nacionalnih i svih ljudskih vrijednosti, ispoštovati. Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda.